Zajdi, zajdi. Jasno sonce. Ja sam Ajdin Osmanović, imam 12 godina i volim da pjevam naše bosanske tradicionalne pjesme Sevdalinke i makedonske tradicionalne pjesme jer podjednako imaju puno emocija. Ovu pjesmu ne volim da te zaboravim i ostavim. U 6. razredu je moj profesor primijetio da volim pjevati. Odmah se primijetilo da je to jedan dječak koji se rađa u 100 godina. I u stvari srce spava sve do časa kad se javi prava, s tobom je nešto drugo. Njegov sluh je fantastičan, osjećaj za ritam je predivan. Prva naša makedonska pjesma bila je Jano mori. Jano mori, Jano lele. Javio se poziv iz Makedonije od gradonačelnika i iz grada Krive Palanke da zapravo dođemo na nastup ili da Ajdin otpjeva jedan koncert u čast Dana prosvjetnih radnika. Kada sam izašao prvi put na scenu, bilo mi je možda malo neobično jer prvi put vidim toliko publiku, ali nisam obraćao pažnju na tremu i također nisam je imao. Mladim godinama ga savjetujem da mu škola bude mjesto broj 1, a da mu pjevanje bude hobi. Ručice, majko tvoje. A za par godina vidim sad ću nastaviti pjevati, a gdje će me taj put odvesti, ne znam. Gorole, sestro.